Danas ćemo pomiješati 3 sastojka koje svi imate kod kuće, ali ni za 100 godina vam ne bi palo na pamet da napravite ovo što ću vam sada pokazati. Zato ostanite sa nama do kraja videa. U praznu plastičnu posudu ulijte 1 decilitar bilo kojeg deterdženta za pranje suđa. Zatim dodajte 2 decilitara bijelog octa. Bijeli ocat ima antibakterijska svojstva te može poslužiti kao prirodni dezinficijens za čišćenje kuhinjskih površina, WC-a, tuševa i drugih površina. Još jedan sastojak nam je potreban, a to je 1 žlica kuhinjske soli. Sol posjeduje abrazivna svojstva. Njegova gruba tekstura čini je učinkovitim abrazivnim sredstvom za čišćenje tvrdokornih mrlja i naslaga na površinama poput sudopera, pločica i posuđa. Sve to dobro pomiješajte. Po potrebi dodajte vode da razredite smjesu, te napunite prskalicu. Sa ovim sredstvom možete čistiti sve površine u kući, od kupaonice do sobe i kuhinje. Prijatelji, pogledajte i naš sljedeći koristan video koji se nalazi na vašem ekranu. Hvala vam puno, pozdrav!